Bog svima i dobrodošli u emisiju Studentski grad. Pripremili smo vam novosti, događanja i zanimljivosti studentskog života. Zato ostanite s nama. U ovotjednoj emisiji Studentski grad pogledajte. Privlačna gaming industrija. Učenici predstavili Zero Waste ručak. Javna priznanja za mlade iz Svete Nedelje. Gaming industrija spada među najbrže rastuću industriju u svijetu. Ne čudi stoga što se i u Hrvatskoj iz godine u godinu povećava interes za taj sektor. I to od onih koji se njime već bave do onih koji se tek školuju kako bi imali službeni papir kojim će dokazati pripadnost tom sektoru. No još dok se školuju, na različite načine skupljaju iskustvo u gaming sektoru, među ostalim i sudjelovanjem na raznim natjecanjima. Naši gejmeri početkom veljače imali su prigodu sudjelovati na jednom od svjetskih gejmerskih natjecanja, Global Game Jamu, koje se i ove godine održavalo u preko 650 gradova diljem svijeta. Među njima po četvrti je put bila i Novska, s obzirom da je ona jedan od centara hrvatske gaming industrije. Zadatak natjecatelja i ove godine bio u 48 sati napraviti video igru na zadanu temu. Tema je Unusual Roots, znači neobični korijeni. E sad tu može biti svašta, da li će se staviti neki plot twist na temu korijena obiteljskih, pa da tu nastane zavrzlama, da je možda tebi neko rod s kojim ti ratuješ, ko zna, svašta se tu može desiti, pa do nekih neobičnih korijena poput serija Stranger Things ili Manifest, gdje je sve povezano, pa su ti neki metaforički korijeni, svašta može biti, mogu biti matematički zadaci pa budu neobični korijeni, ko zna. Tema je dosta široka i može se svašta iskoristiti. Global Game Jam, osim profesionalnih gamer developera, privlači i one koji tek ulaze u gamerske vode. Među njima su i polaznici edukacija iz programa Unity i Blender, koje se već 7 generacija provode u novljanskom poduzetničkom inkubatoru Pismo. Tu edukaciju nedavno je završila i Mirna Tominac, koja je stečeno znanje na edukaciji željela isprobati i na Global Game Jamu, zajedno s ekipom koju je tamo upoznala. Šestero nas je u ekipi, dvoje je zadužene za modele, a oni rade u Blenderu, a nas četvero radimo u Unityu. Može li se to dvoje, dakle, onda tako kombinirati? Nije samo da može, nego i mora, zato što bez dobrih modela nema niti dobre igrice. Ovo je tim koji dobro poznajem i svako od nas ima neku ulogu. Ono što smo inače radili na edukaciji, svako je to provježbo, tako da smo sada spremni za natjecanje. Ovo je super prilika da pokažemo što znamo i da nešto naučimo, jer uvijek na svakog game jamu jako puno toga se nauči. Na Global Game Jamu u Novskoj i ove su se godine natjecali i oni koji se školuju za zanimanje tehničar za razvoj video igara. Među njima su bili Goran Bošnjak, Matko Šuperina i Ema Šoštarić, učenici Novljanske srednje škole, te Borna Tomić, učenik Sisačke tehničke škole. Moji prijatelji su mi rekli da je izrazito zabavno, da će se zabaviti, da će se malo zezati. Ali će se tu i nešto raditi. Naravno, radit će se. Pa ja radim sve postrče pomalo, i grafiku, i zvuk, i koda, sumnjam, ali možda bude zatrebalo i tako dalje. Mislim da ako već nešto nisam naučio u ove 3 godine školovanja, definitivno ću sad naučiti. I da će mi definitivno puno ići u korist. Meni se ovo zapravo dosta sviđa, ovakav način natjecanja i društvo je dobro, znači možemo, imamo neki svoj prostor ono za rad, možemo, imamo slobodno vrijeme. Biću zadužena za UI design i za animaciju. Koliko bi ti mogao biti izazov na ovaj Global Game Jam? Pa, s obzirom da je prošle godine bilo naporno, ali ove godine mislim da je bolji tim, tako da svakako će mi biti lakše. Pa rekli su nam da ovo je izuzetno teško natjecanje, jer treba 48 sati sjediti i raditi igricu, ali isto tako su rekli da nam je ovo nešto posebno, nekako novo iskustvo u kojem ćemo puno naučiti, event možda čak nekoga i iznenaditi i naći čak i posao, tako da. Pretpostavljam da ste i kao drugi timovi se podijelili ko će za što biti zadužen, znači je li tu bilo
Jednoglasno ili baš? Jednoglasno, znači odmah smo se dogovorili da ćemo u timu imati dva programera i dva grafička dizajnera, da se ne gužvamo fino i da svako ima ono svoju neku ulogu u timu. Na Global Game Jamu ove smo godine ponovno sreli i Jelu Martinović te Filipa Đurđevića, učenike koji se školuju za zanimanje tehničar za razvoj video igara. Njih dvoje naša ekipa intervjuirala i na prošlogodišnjem natjecanju, pa smo to učinili i ove godine. Sad sam četvrti razred, zadnja godina i onda... I ponovo na Global Game Jam. Da, ponovno, treći put već. Što se tiče mene, moje crtanje se promijenilo, stil koji radim se promijenio, poboljšala sam se u šta radim. U našem timu nas je petero, dvoje su programeri i dvoje su artisti, znači crtamo i jedna osoba radi zvuk, efekte i GDD, game design dokument. Iskreno, moja škola nema previše prakse što se tiče izrade igrica konkretno, tako da ja mislim da je ovo super šansa da naučim nešto. Evo, prošle godine sam baš puno naučio što se tiče 3D izrade video igara. Isto, fora mi je to što su napravili zasebnu ljestvicu za srednjoškolce. Naši srednjoškolski sugovornici Jela i Filip, s obzirom da su četvrta i treća godina srednje škole, polako razmišljaju i što dalje. Moguće ići na faks, da, neki grafički ili nešto isto vezano za crtanje, možda animiranje. Trenutno su mi planovi završni rad i proći srednju školu. Iskreno, starci žele me poterati u fakultet, što ja ne želim. Ja bih rađe odmah počeo raditi direktno iz srednje. Ja se ne vidim u školi nešto previše. Bez obzira na daljnje planove, svi se natjecatelji slažu kako je sudjelovanje na Global Game Jamu izvrsna prilika da se vidi gdje se trenutno nalaze kada je u pitanju znanje o stvaranju video igara. A to je ove godine ocijenio peteročlani žiri za koji se organizator potrudio da bude u iznimno jakom sastavu, gdje je bilo i onih koji su već pokazali da znaju osjetiti video igru koja bi na tržištu mogla imati itekakav uspjeh. Polaznici Srednje škole za ugostiteljstvo i turizam iz Celja te polaznici Centra za odgoj i obrazovanje Slave Raška iz Zagreb sudjelovali su na Zero Waste ručku. Pripremili su recepte koji promoviraju pripremanje hrane s minimalno otpada. Iako se povećava svijest ljudi o utjecaju na okoliš, pomaci su i dalje mali. Više se mora ulagati u obrazovanje. A toga su svjesni u Centru za odgoj i obrazovanje Slave Raškaj, gdje učenike podučavaju održivom ugostiteljstvu. U Zagrebu je predstavljen Zero Waste Catering Lab, međunarodni Erasmus Plus projekt kojemu je cilj uspostava platforme za dostavu hrane po Zero Waste principima. Tim povodom upriličen je Zero Waste ručak gdje su polaznici Srednje škole za ugostiteljstvo i turizam iz Celja te polaznici Centra za odgoj i obrazovanje Slava Raška iz Zagreb pripremili recepte koji promoviraju pripremanje hrane s minimalno otpada. Najviše mi se sviđa ovom projektu to što štitimo okoliš, učimo nova jela, upoznajemo nove ljude. Pa evo, naučio sam neka veganska jela koje prije ovako nisam znao, jer inače nisam baš ljubitelj veganskih jela, više sam onako za meso i to. I da, novo sam nešto, znači hamburgere općenito i to jest vege burgere i sve. Pa meni se sviđa zato što učimo puno nove stvari, puno novih stvari. Ja volim inače peći kolače i to, pa mi se sviđa što mogu i sudjelovati. Sviđa mi se to ako želim otvoriti jedan dan svoju sastečanicu, da mogu ono što mi ostane od kolača, napravim nešto drugo napraviti. Projekt mi je bio u bistvu zlo šeć, a šeć mi je ta ideja. Projekt mi se sviđa, a posebno ideja da preostale namirnice možemo iskoristiti za kuhanje novih jela. Svaki ugostitelj morao bi voditi brigu o tome da se stvara minimalno otpada, da se izbjegavaju plastične ambalaže i potiče suradnja s lokalnim proizvođačima, pojašnjava kuhar u jednome zagrebačkom restoranu koji je pripremio jela po Zero Waste principu. Danas kuham veganske burgere, polpete su od graška, ječma i graha. Unutra ide potočarka, crveni radić, jedan umak od orašastih plodova paprike i rajčice, karamelizirana
mrkva i veganska majoneza. Pa zato što mislim da je to neki način na koji svi možemo doprinijeti našoj zajednici i samom sebi, da osiguramo, ajmo reći, neki čišći i ljepši svijet za sve naše naraštaje koje dolaze. Iako se povećala svijest ljudi o utjecaju na okoliš, pomaci su i dalje mali. Zabrana prodaje plastičnog pribora za jelo predstavlja značajan pomak u ovome segmentu. Više se mora ulagati i u obrazovanje, a toga su svjesni u Centru za odgoj i obrazovanje Slava Raškaj, gdje učenike podučavaju o održivom ugostiteljstvu. On je izuzetno važan, jer zapravo kroz ovaj projekt oni i životno uče teme koje inače nisu dio kurikuluma našeg u Hrvatskoj, ali mi smo u našem centru shvatili već za par godina da kuhar, ako bi želio raditi na način da sačuva okoliš, mora znati nešto o temama zero waste-a. Tako da smo krenuli raditi projekte koji se financiraju sredstvima Europske unije i zapravo pružaju učenicima jako puno novih znanja, vještina, umrežavanja sa drugim učenicima iz drugih redovnih škola i zapravo partnerskim organizacijama iz različitih zemalja. Oni ovdje stječu iskustva na način da i putuju u te zemlje, da se pripremaju kroz radionice, sudjeluju sa različitim restoranima u neposrednom kontaktu sa novim kuharima, ne samo onima koji su naši školski, tako da ja mislim da je veliko iskustvo i velika važnost za naše učenike biti u ovom projektu. Cilj zapravo zero waste poslovanja je smanjiti stopu emisije ugljičnog dioksida kroz ugostiteljstvo. Znamo da je produkcija hrane, posebno mesa, iznimno visoki proizvođač ugljikovih dioksida, te na taj način smanjiti emisiju, neki naš otisak koji ostavljamo u svijetu. A ova načela promoviraju i u Srednjoj školi za turizam i ugostiteljstvo u Celju, gdje je također jedan od glavnih ciljeva osvijestiti i podučiti učenike o zero waste standardima u kuhanju. Mislim da nam je svima cilj živjeti što kvalitetnije i zato učenike upoznajemo s ovim projektom. Želimo ih osvijestiti da što manje bacaju hranu i da se stvara što manje otpada. U projektu je sudjelovalo oko 50 učenika iz Hrvatske, ali taj se broj povećava zbog uključivanja partnerskih organizacija. Suradnja se širi, a učenici su do sada vrlo motivirano pristupili stjecanju novih znanja i iskustava. Donosimo vam pregled kratkih vijesti iz znanosti i obrazovanja. Na Filozofskom fakultetu u Zagrebu je potpisan ugovor koji regulira bilateralnu inicijativu između Republike Hrvatske i Kraljevine Norveške radi razmjene znanja i iskustva te unapređenja norveških studija na Filozofskom fakultetu. Ugovorom o dodjeli bespovratnih sredstava za provedbu projekta unapređivanje norveških studija na Sveučilištu u Zagrebu financira se iz Fonda za bilateralne odnose, a ukupna vrijednost projekta je preko 98.000 eura, te se provodi sve do kolovoza 2024. godine. Neki od projektnih aktivnosti uključivaće lektorat norveškog jezika za studente skandinavistike, dolazak gostujućih predavača i online predavanja za studente fakulteta, prevoditeljsku radionicu uz javnu tribinu posvećenoj norveškoj književnosti i drugo. Centar za zdravlje mladih Zagreb organizira drugi zagrebački simpozij mentalnog zdravlja s međunarodnim sudjelovanjem pod nazivom Nevidljive granice, rušenje barijera u zaštiti mentalnog zdravlja, koji će biti održan online od 14. do 17. veljače. Sudjelovanje na simpoziju je besplatno i bit će bodovano pri nadležnim komorama. Prijava je obavezna jer je broj mjesta ograničen. Kroz 4 dana izlaganja očekuju se 72 predavača iz svijeta znanosti i kliničke prakse, koji će se posvetiti temi zaštite mentalnog zdravlja kroz životni tijek. Prijavni obrazac možete pronaći na društvenim mrežama Centra za zdravlje mladih Zagreb. Slijede informacije o kulturnim i sportskim događanjima. Izvanredne uspjehe ostvarili su mladi u Svetoj Nedelji, istaknute državne prvake u judu i autoslalomu, te uspješnog inovatora dočekao je gradonačelnik Dario Zurovec na svečanom prijemu i dodijelio im je javna priznanja grada Svete Nedelje, kao i novčane nagrade.
Grad Sveta Nedelja može se pohvaliti s izvanrednim uspjesima mladih, i to s državnim prvacima u džudu i autoslalomu, kao i s uspješnim inovatorom. Kako bi nagradio njihov trud, gradonačelnik Dario Zurovec dodijelio im je novčane nagrade i javna priznanja Grada Svete Nedelje. Ponekad bilo naši sugrađani, bilo roditelji misle da mi to recimo ne registriramo, bilo da dobijemo putem mailova, poruka, Facebooka ili tak, mi to uvijek registriramo, tako smo se odlučili nagraditi. Nadam se evo da će vam to biti jedna lijepa motivacija evo za rad dalje. Bilo da se bavite sportom, bilo da se bavite glazbom, bilo da se bavite inovacijama, vjerujte mi sve to dobro i vjerujte mi da ako se vi o tome osjećate sretno, i ako se o tome osjećate da imate to jedno unutarnje zadovoljstvo i da ste ponosni sami sa sobom, to će svi osjetiti. Tako je javno priznanje osvojila džudašica Petra Ugarković za izvanredan uspjeh u sportu, točnije osvojivši prvo mjesto na prvenstvu Hrvatske za djevojčice u kategoriji U14 do 40 kg. Prvi put sam išla na državno prvenstvo zato jer prije nisam mogla jer sam bila premala. I da, imamo ove godine još u 4. mjesecu opet državno prvenstvo. I sad se za to spremam. Kakav je osjećaj biti državna prvakinja? Znači najbolja si u državi u svojoj kategoriji, to je odličan uspjeh. Da, pa dobro, već par puta sam zapravo bila na natjecanjima, zapravo puno puta. Bila prva, ali ovo to je bilo prvi put da sam državno bila prva. Titulu državnog prvaka ima i automobilist Dario Merlić, koji ju je osvojio na prvenstvu Hrvatske u autoslalomu 2022. Ja sam isto ovdje prvi puta, nadam se isto ne i zadnji. Pa u principu automobilizmom se bavim od svoje 15. godine, tako da dug put je i prije ovog uspjeha i nadam se nakon. Jer, mislim, idem, prošle godine sam bio prvak isto u ocinsko-spretnošnim vožnjama, što je razina ispod toga autoslaloma. Sad se nadam jedino da idem, naravno, naprijed i neke bolje i veće uspjehe. Autoslaloma mi je inače neka bazna tehnička disciplina u Hrvatskoj što se tiče automobilizma općenito. I zapravo svako dijete ili svaki početnik u automobilizmu bi trebao krenuti tim putem, znači ocinsko-spretnošne vožnje, autoslalom, pa nakon autoslaloma može, ne znam, možda brdo i reli. Jer za reli, reli je kraljica automobilizma i naravno imamo i mi poznatih svojih uspješnih relijaša koji su se također krenuli baviti sa tim baznim disciplinama, jer tu stekneš i puno iskustva i puno znanja što se tiče, ne znam, upravljanja automobilom i tako dalje. Ove mlade sportske nade podijelile su s nama zašto vole ono što rade. Naprimjer, na judu mogu naučiti puno stvari i zabavno mi je družiti se sa prijateljima. Bavim se ovim zbog toga što su se automobilizmom bavili moj pradjed, djed i moj otac. Tako da to je familijarno i ja jednostavno ne želim prekinuti tu tradiciju, tako da sam se nadam da će to sve nastaviti kako treba i možda i moji neki daljnji sinovi, kćeri, šta god. Velike uspjehe ostvario je i Tino Oršić, i to sa svojom inovacijom pametna plenk strunjača, za koju je dobio i zlatnu i srebrnu medalju na međunarodnim natjecanjima. Ja i još nekoliko dečki iz škole smo skupa odlučili napraviti inovaciju pametna plenk strunjača. Znači, prilagodili smo tu strunjaču da pomoću nje mogu vježbati mladi i stari i sportaši i profesionalni sportaši na različite načine. Znači, pomoću nje možete gubiti kile, možete vježbati reflekse i možete uspoređivati svoje rezultate s prijateljima i tako to. Znači, sad trenutno radimo na aplikaciji za tu strunjaču, pomoću koje ćete moći, znači, uspoređivati rezultate, to jest ja u Samoboru recimo ću moći usporediti rezultate s mojim prijateljem, ne znam, iz Njemačke. Ideja je došla od našeg profesora iz škole, on je dobio ideju i mi smo ju pretvorili u stvarnost. Svi ovi uspjesi su hvale vrijedni, a gradonačelnik Zurovec ističe da će im grad uvijek biti podrška na putovanjima ka uspjehu. Vjerujte mi da ćete motivirati puno više ljudi oko sebe nego što si možda i na prvu mislite. Jer kako ono kaže, kako zračiš, tako i privlačiš. Znači, ako se vi osjećate dobro, svi ćemo se osjećati dobro. Ja vam htio čestitati
Znači, trenirajte, učite, radite i dalje, a mi ćemo vas pratiti i probat ćemo vam pomoći koliko god možemo. Javna priznanja dodjeljuju se za iznimna postignuća i doprinos od osobitog značaja za razvitak i ugled grada Svete Nedelje. A novčane nagrade dobitnicima će pomoći u daljnjem razvijanju u njihovim strastima. Učenike osnovnih i srednjih škola iz Zagrebačke županije koji su se okitili medaljama na državnim natjecanjima čeka iznenađenje iz Zagrebačke županije. Poklon bonovi u protuvrijednosti od 133, 93 i 66 eura. Troje učenika i jedan mentor tim su povodom bili na prigodnom prijemu u Zagrebačkoj županiji. Vaš rad, marljivost i ustrajnost u tome da ostvarite sjajne rezultate Zagrebačka županija prepoznaje i nagrađuje niz godina, poručuje joj zamjenik župana Zagrebačke županije Damir Tomljenović. Dvjesto petnaest učenika osnovnih i srednjih škola i 103 mentora na području Zagrebačke županije postigli su vrhunske rezultate na državnim natjecanjima. Njihov značaj prepoznala je i sama županija te ih nagradila poklon bonovima ukupne vrijednosti 29.000 eura. Među nagrađenima je i Noa Petak, učenica 8. razreda osnovne škole Eugena Kumičića, koja je na predmetnom natjecanju iz hrvatskog jezika osvojila prvo mjesto. Pa meni je bilo super, dosta smo vježbali s profesoricom. Moja mentorica je Antonina Briševac, ona danas nažalost nije ovdje. Pa dosta smo se potrudili za to i bila sam jako sretna. Da, natjecanje je bilo u Zadru i bilo je jako lijepo, bili smo tamo 3 dana. Član sportske ekipe osnovne škole Bogumil Toni Vito Kadić rukomet trenira zadnjih 6 godina, a njegova ekipa osvojila je prvo mjesto u rukometu za učenike 5. i 6. razreda. Čast mi pozdraviti vas i obratiti vam se kao predstavnik svih učenika sportaša Zagrebačke županije. Prije svega zahvaljujem se Zagrebačke županije na nagradama koje je osigurala za nas učenike i podršci koju pruža svih ovih godina školskom sportu i učenicima sportašima. Nadalje se zahvaljujem Županijskom školskom sportskom savezu na organizaciji i provedbi svih natjecanjima na kojima pokazujemo svoje sportsko znanje i vještine. I za kraj se zahvaljujem ravnateljima škola na podršci kako nam učenicima, tako i profesorima i mentorima koji su velikim dijelom zaslužni za sva naša postignuća motivirajući i pripremajući nas tijekom cijele školske godine kako bismo postigli što bolje rezultate. Ena Jurković pohađa glazbenu školu Jastrebarsko koja je u prosincu 2022. godine bila domaćin 60. državnog natjecanja komornih sastava učenika i studenata glazbe. Osvojila je prvo mjesto u drugoj kategoriji sviranja saksofona. Bilo je jako lijepo, imala sam veliku tremu, ali to je prošlo kad sam krenula svirat. Bila sam tužna jer nismo nikam išli, ali na veze. A da bi učenici polučili ovakav uspjeh, potrebno im je dati vjetar u leđa. Profesori i mentori snažna su podrška učenicima na njihovom putu, stoga ne čudi da su se školarci okitili medaljama. Htio bih se zahvaliti Zagrebačkoj županiji i zamjeniku župana koji je ovdje, što zapravo svake godine ja već redovito pohađam te događaje, sigurno od kad radim, znatno više od 10 godina, ali dobro, nije bitno. Što nas županija redovito prati i redovito nagrađuje i učenike i mentore i to nam svima zapravo dosta znači, ne samo taj neki financijski dio, nego i pažnja i prihvaćanje i vrednovanje tih rezultata koje imamo od županije. Pa evo, samo bih se zahvalio županiji na tome. Zamjenik župana istaknuo je kako se Zagrebačka županija itekako ponosi svojim talentiranim, vrijednim i uspješnim učenicima i mentorima kojima će do kraja tjedna biti uručeni poklon bonovi. Sad su euri, jel, od 1.1. pa smo to preračunali. Znate da su ti bonovi bili u iznosu od 1700 i od 500 kuna. Dakle, sad to izgleda ovako da će 101 učenik dobiti za osvojeno prvo mjesto poklon bon vrijedan 133 eura. 41 učenik će za drugo mjesto dobiti poklon bono 93 eura, 73 učenika za treće mjesto će dobiti bono 66 eura, te 103 mentora će dobiti isto tako poklon bono od 66 eura. Nagrade, priznanja i medalje s državnog natjecanja posebnog su sjaja, a ovakve geste bit će zasigurno dodatna motivacija za rad i trud kako učenika, tako i njihovih mentora. Hvala.
Dragi gledatelji, to je bilo sve za ovotjednu emisiju Studentski grad. Vidimo se idućeg tjedna kada vam donosimo nove teme iz studentskog života. A do tada pratite nas na našem Facebook profilu i propuštene epizode pogledajte na YouTube kanalu Mreže TV. Lijep pozdrav svima!